Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, cijenjeni slušatelji, u vijestima poslušajte. Požar prijeti Kupresu. Osigurano 50 milijuna maraka, objavljen javni poziv za projekte općina i gradova u Federaciji BiH. Dodiku u Mostaru poručeno BiH staviti na prvo mjesto. Otvorena birališta, izbori za Hrvatski sabor, aktivno registrirano preko 200.000 birača, najviše u Mostaru. Trusina, tužna obljetnica pokolja Armije Republike BiH, u selu danas nema ni jednog Hrvata. Požar koji je protekloga petka izbio iznad naselja Vesela u Bugojnu širi se prema planini Stožer općina Kupres, izvijestio je Federalni operativni centar. Opožareno je oko 5 hektara šume, a u akciji gašenja požara sudjeluje 50 radnika šumarije i 5 vatrogasaca dobrovoljnog vatrogasnog društva Bugojno. Kako se navodi, šumski požar koji je izbio u petak 12. travnja oko 22 sata iznad naselja Vesela, desna strana lokaliteta Garački Podovi, gasili su mještani tog naselja kojima su se priključili i radnici šumarije. Prema dobivenim informacijama od strane općinske službe civilne zaštite općine Bugojno, predsjednik mjesne zajednice Vesela i rukovoditelja akcije gašenja požara Šumsko-gospodarskog društva Šume Središnje Bosne, požar se širi prema planini Stožer općina Kupres. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas je objavila javni poziv za podnošenje prijava za financiranje i sufinanciranje projekata, zahtjeva, inicijativa i ostalih aktivnosti od značaja za jedinice lokalne samouprave u Federaciji BiH. Javni poziv objavljen je nakon što je Vlada Federacije BiH na sjednici održanoj 8. travnja ove godine donijela odluku kojom je utvrdila način raspodjele i procedure za dodjelu sredstava utvrđenih proračunom Federacije BiH za 2024. godinu Federalno ministarstvo financija u okviru kapitalnih transfera drugim nivoima vlasti i fondovima, općinama i gradovima u iznosu od 50 milijuna maraka. Ova sredstva će biti dodijeljena općinama i gradovima za financiranje i sufinanciranje projekata, zahtjeva ili inicijativa koje će biti provedene u jedinicama lokalne samouprave. Riječ je o projektima koji se odnose na cestovnu i komunalnu infrastrukturu te objekte obrazovnog, sportskog i kulturnog karaktera, kao i ostale objekte od značaja za jedinice lokalne samouprave te financiranje drugih aktivnosti od značaja iz mjerodavnosti općina i gradova. Specijalni izaslanik Europske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslav Lajčak izjavio je kako je na sastanku s predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom u Mostaru naglasio da lokalni akteri moraju staviti BiH na prvo mjesto. Tijekom boravka u Bosni i Hercegovini razgovarao sam s Miloradom Dodikom o njegovom viđenju trenutne situacije. Naglasio sam jedinstven pozitivan moment u Europskoj uniji i da lokalni akteri moraju da doprinesu maksimalno da se iskoristi ovaj trenutak i da se BiH stavi na prvo mjesto, naveo je Lajčak na platformi X.
Hrvatski državljani s prebivalištem u BiH glasuju za 3 zastupnika u Hrvatskom saboru koji se biraju iz 11. izborne jedinice. Osim u Mostaru, 4 biračka mjesta otvorena su u Sarajevu, 1 u Banjoj Luci, 2 u Tuzli, 5 u Vitezu, a 4 u Livnu i Orašju. U Bosni i Hercegovini aktivno je registrirano 222.300 birača. Najviše registriranih je u Mostaru 57.936, zatim u Orašju 10.253, Livnu 8.879, Vitezu 7.975, Sarajevu 7.160, Banjoj Luci 6.592 te u Tuzli 2.175. Aktivno se nisu morali registrirati birači kojima je izdana osobna iskaznica s podatkom o prebivalištu izvan Hrvatske ili su podnijeli zahtjev za izdavanjem iste. Birači koji nemaju prebivalište u Hrvatskoj, a nisu aktivno registrirani, na dan izbora mogu glasati u inozemstvu s potvrdom koju izdaje Hrvatsko DKP u inozemstvu. Danas se navršava tužna 31. godišnjica pokolja nad Hrvatima u selu Trusina u općini Konjic. Tog nesretnog 16. travnja 1993. godine pripadnici Bošnjačke armije Republike BiH svirepo su ubili 8 pripadnika HVO-a i 16 civila. Selo Trusina se nalazi u općini Konjic u BiH, a u njemu je prema popisu iz 1991. godine živjelo 155 Hrvata koji su činili više od 50% stanovništva. Bilo je to u petak 16. travnja 1993. godine između 8 i 9 sati ujutro kada su počele borbe između armije BiH i HVO-a. Nakon prvih nekoliko sati postrojba armije BiH pod zapovjedništvom Zulfikara Ali Špage probila je hrvatsku obranu i tom prilikom zarobila hrvatske bojovnike. 8 pripadnika HVO-a je postrojeno i strijeljano, a 16 civila je ubijeno na raznim lokacijama. Preostali civili, uglavnom žene i djeca, bili su zatočeni u nekoliko privatnih kuća, a poslije su pušteni da odu iz sela. Na kraju kažimo i to kako prema popisu stanovništva koji je u BiH napravljen 2013. godine u selu Trusina živi ravno 0 Hrvata. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.